U prošlosti je svaka država Europske unije imala svoju valutu. Danas 19 država Unije ima istu valutu, euro. 338 milijuna Europljana zajedno je jače, s eurom. Ali tko se brine za euro? Europska središnja banka i središnje banke država europodručja. One izdaju euro novčanice. Europska središnja banka nalazi se u Frankfurtu, u Njemačkoj. Svaka država ima svoju nacionalnu središnju banku, koja se obično nalazi u glavnom gradu. Sve novčanice na licu imaju prozore ili vrata, a na naličju mostove, od kojih su neki stari, a neki moderni. Zbog toga što su novčanice vrijedne, kriminalci ih pokušavaju krivotvoriti. No lako je provjeriti je li neka euro novčanica autentična. Dovoljna su sljedeća tri koraka. Osjeti, pogledaj i nakreći. Dakle, novčanice nije teško provjeriti. Pogledajmo sada kovanice. One imaju europsku stranu na kojoj je zemljovid Europe, kao i nacionalnu stranu, na kojoj je poznata osoba, zgrada ili simbol. Sada kad sve znaš, sudjeluju u euro utrci. Što više znaš o euru, to ćeš više bodova osvojiti. Igra je dostupna na mrežnoj stranici. Euro, naš novac.